Eto, lijepo je sudjelovati, a još ljepše pobijediti. Hvala svim glasačima koji su glasali za mene i na njihovim lijepim komentarima u mojem šopigiranju. Nadam se da mi supruga neće biti predugo tužna i da neće imati neke sankcije zbog ove poštene pobjede. Čestitam i njoj, ona je stvarno tu fair sudjelovala i bila je jako zanimljiva. I eto, zahvalio bih svima koji su bili tu i gledali, i ekipi koja je to sve napravila, stvarno je bilo zanimljivo trošiti novce. Eto, hvala.